U ovom videu naučit ćete kako dodijeliti školsku zadaću svojim učenicima, kako izraditi zadatak, zadatak s kvizom ili kako dodijeliti materijale za dodatno učenje. Kada ste izradili svoj razred, dodijelili ste materijale koje želite da učenici prouče, sada je vrijeme da dodijelite još dodatne materijale u obliku PDF dokumenata, dokumenata iz Worda, dodate poveznice na određene video materijale. Također učenici uz svoju zadaću mogu dodati također neke dokumente, PDF-ove, prezentacije, bilo koji privitak jednako to, tako kao što i vi možete dodati. Možete im izraditi provjeru znanja u obliku zadataka ili zadataka s kvizom. Kada izradite, podijelit ćete svim učenicima i oni će ispunjavati online, predati svoje odgovore. U istom trenutku vi ćete moći krenuti s vrednovanjem i dodijeliti bodove svojim učenicima. Pa krenimo redom. U izborniku Školska zadaća uočite gumb izradi. Kada odaberete gumb izradi, bilo koju akciju koju ćete ovdje dodati, zadatak, zadatak s kvizom, pitanje, materijale, sve će se u pozadini ili spremati ili povezivati sa vašim Google diskom, odnosno sa mapom diska predmeta u kojem radite. Kod nas je ovdje to informatika. Kako kreće izrada zadatka? Nakon što ste odabrali izradi zadatak, potrebno je dati naslov tom zadatku i možete dodati upute koje nisu obvezne, ali će učenicima jako dobro koristiti. Uočit ćete dva gumba, dodaj i izradi. Kada kliknete na gumb dodaj, možete dodati materijale sa Google diska. Možete dodati materijale koji se nalaze na nekoj vanjskoj poveznici, datoteku koja se također nalazi na Google disku ili ćete je jednostavno povući i podignuti sa svog računala, ili možete dodati video koji se nalazi na YouTube kanalu. Iza gumba izradi, klikom na gumb izradi, možete izraditi u tom trenutku neki dokument, slajdove, to je Google aplikacija koja je jako slična PowerPointu, tablice, aplikacija koja je na Excelu, crteže i obrasce. Kada ste pisali naslov vašem zadatku, upisali upute što želite da učenici izrade, klikom na gumb dodaj, mi smo ovdje u našem primjeru dodali dvije vanjske poveznice na Powtoon video i na Book Widgets i tako smo izradili jedan dokument bez naslova. To je prazan dokument kojeg ćete vi, taj dokument, on će se otvoriti u Google obrazac i u njemu ćete definirati određeni zadatak. Kada ste dodali ovaj dokument, ovdje postoje opcije koje su jako važne i morate voditi računa da svaki takav dokument ima tri opcije. Prva je učenici mogu pogledati datoteku, znači mogu pogledati što ste napisali, ne mogu uređivati. Druga mogućnost je da učenici mogu uređivati datoteku, što je dosta opasno jer to znači da će uređivati originalnu datoteku i sve promjene, tko god nešto napravi, bit će vidljive svima. I možete kao kopiju ovog dokumenta za svakog učenika. Znači, svaki učenik će dobiti svoju verziju dokumenta i moći će je uređivati, odnosno nešto u njoj izraditi. Obratite pažnju sa desne strane, mogućnost dodjeljivanja zadataka svim učenicima ili samo pojedinim učenicima, dodjeljivanje bodova, definiranje roka predaje, definiranje teme ili odabira postojeće teme, davanje rubrike. Vidjet ćemo sada što to konkretno znači. Dakle, kada ste
učenicima dodali zadatak, definirat ćete ukupan broj bodova koje ta zadaća nosi. Klikom na rok ovdje će vam se otvoriti mali kalendar unutar kojeg ćete odabrati datum, odnosno krajnji rok do kojeg treba predati zadaću. Klikom na tema ovdje možete ili odabrati jednu od postojećih tema koje ste već ranije definirali, na primjer domaća zadaća ili provjera znanja, ili možete ovdje odmah u ovom trenutku napraviti neku novu temu. Čemu nam služe te teme? Ove teme nam mogu pomoći u lakšoj organizaciji zadaća koje postavljamo, u organizaciji i u strukturi zadaća radi bolje preglednosti. Rubrika je u stvari nešto što je jako korisno i učenicima posebno. Ovdje možete definirati kriterije vrednovanja. Znači, na koji način ćete ocijeniti rad svojih učenika. Napravite jednom i bit će zapamćeno unutar vašeg predmeta. Možete istiti kasnije ponovno nove zadaće ili možete definirati nove rubrike. Kod izrade zadataka sa SIS-om ista je i postupak kao i kod izrade klasičnog zadataka, samo što vam se ovdje automatski doda jedan kviz koji se u stvari izrađuje u Google obrascima, koji je također jedna od aplikacija ovog paketa. Možete slobodno ovdje ponovno koristiti gumbe dodaj ili izradi, kao u izradi klasičnih zadataka, ali ovdje vam je toliko olakšano što vam je već automatski postavljen prazan kviz koji ćete urediti. Znači, klikom blank quiz otvara se nova strana koje izrađujete kviz. Onog trenutka kada ste završili sa izradom bilo kojeg zadatka, klasičnog zadatka, zadatka s kvizom, možete dodijeliti zadatak odmah ili možete premiti skicu ukoliko niste završili ili možete definirati da se taj zadatak automatski dodijeli prema rasporedu. Znači, ukoliko danas napravite nekoliko zadataka, preraspodijelit ćete ih u određene dane. Da, svaki dan, svaki drugi dan ili jednom tjedno se ovaj zadatak objavi. Izrada Google obrazaca izgleda ovako. Dakle, kada ste kliknuli na prazan obrazac, otvorio se novi prozor u kojem ćete krenuti sa izradom upitnika. Ovdje možete vidjeti da upitnici mogu imati razne vrste pitanja, kratak odgovor, esej ili odjeljak, više struki pitanja s više strukim odabirom, pitanja sa potvrdnim okvirima, spadajućim izbornikom, pitanje u kojem učenik može prenijeti datoteku, mjerilo itd. Znači, ovdje ćete polako jedno po jedno pitanje dodati i Google obrazac automatski pozadini sprema. Uočite gore na samom vrhu pitanja i odgovori. Onog trenutka kada dodijelite učenicima Google obrazac i kada učenici popune, odgovori će automatski biti spremljeni u odgovore. Pojedinačno, skupno, moći ćete odmah vidjeti njihove odgovore i automatski će se statistika o njihovim odgovorima voditi. Nadalje, u izradi možete još dodati i materijale. Recimo, želite dodati materijale za učenike koji žele znati više ili neke dodatne materijale za čitanje, dodat ćete naslov i opis kao i kod zadataka, dodati bilo PDF, bilo vanjsku poveznicu, video i sl. Kada ste dodali sve ove materijale i zadatke, povratkom u našu glavnu stranicu kojoj definiramo školske zadaće, to sada izgleda ovako. Ako se sjećate, dodali smo domaću zadaću, dodali smo provjeru znanja i dodali smo dodatne materijale. Točno ovim redom bit će prikazano i učenicima.
Raspored prikazivanja možete jednostavno tako da jednostavno kliknete na dodane materijale, odvučete iznad, ispod je, želite da vam po redu slijedu kako da izgleda. Odmah vidite sa lijeve strane kategorije, znači dodatni materijali, provjere znanja, domaće zadaće. Ovo je sad trenutna struktura jer smo tako definirali kroz teme. Ona će se s vremenom ove puniti kako budete dodavali nove i nove materijale. Zadaće koje ste dodali odmah vidite i rok. A kako vidjeli što se sa vašim zadaćama događa, su li učenici govorili na pitanja, riješili zadaću, predali zadaću, jednostavno ćete kliknuti u sekciju domaća zadaća na zadaću koja se zove u ovom slučaju internetski bonton. Klikom na zadaću poveća se ovaj prozor unutar kojeg će se vidjeti koliko učenika predalo zadaću, a klikom na prikaži zadatak jednostavno možete vidjeti radove svojih učenika. Ovdje ćete vidjeti popis učenika koji su predali, možete razvrstati po imenu, prezimenu ili po statusu, a sa desne strane na ovom mjestu će se naći materijali koje su učenici predali ukoliko su imali zadatak predati i napisati neki dokument. Na glavnoj ploči također svaka izmjena, sve što ste dodali vidi se na početnoj, na glavnoj ploči, tako i učenici mogu vidjeti što ste izradili i što ste dodijelili. Vi imate vidljivo sa lijeve strane koji su rokovi, što je potrebno napraviti do kojeg roka. Isto tako i učenici vide isti prikaz kako im ne bi slučajno nešto promaknulo. Evo, to bi bilo sve. Ukoliko imate bilo kakva pitanja i sugestije, ja vas pozivam da napišete na adresu podrška učitelj školska knjiga.hr jer mi smo uvijek tu za vas. Hvala.